ovotjedne kultura mi donosimo. Francuska fotografkinja Svjetskog glasa u francuskom paviljonu izlaže do 28. rujna. 40-godišnju karijeru slavi s 40 fotografija iz filmskog svijeta. Gradski puhački orkestar Krapina proslavio je svoju 60. obljetnicu postojanja i uspješnog djelovanja koncertu na Trgu Ljudevita Gaja u Krapini. Svojih 45 godina na sceni slikar Mario Tomas obilježio izložbom najrecentnijih radova u Muzeju Mimara. Zrake sunca proteklog su vikenda fokus stavile na fotografije francuske umjetnice Brigitte Lacombe, koja je u zagrebačkom francuskom paviljonu 40 godina stvaralaštva proslavila izložbom 40 fotografija. Cinema Portraits prikazuje ono najbolje, ali i najintimnije u svijetu filma. Od Tarantinovih gadova preko upečatljivih portreta velike Meryl Streep pa sve do mladih glumica danas velikih zvijezda koje su tada bile relativno nepoznate. Mi smo željeli da na neki način ovom izložbom predstavimo 40 godina njenog rada i tako da imamo 40 fotografija na izložbi, jer je ona počela svoju karijeru, prvim i ovdje na izložbi imate te fotografije, fotografije sa seta svi predsjednikovi ljudi. Iako je izložba svečano otvorena na 25. Sarajevo Film Festivalu, kustosica ističe kako je projekt ipak bio međunarodnog karaktera. Fotografije koje možete vidjeti u francuskom paviljonu su u stvari uramljene u Sarajevu, a ne znam, ramovi su napravljeni u Tešnju, fotografije su došle iz Njujorka, Plexiglas iz Zagreba, tako da je to neka međunarodna saradnja na samoj realizaciji. Ono što Brigitte Lacombe uspijeva jest uhvatiti trenutak, biti neprimjetna i neupadljiva i ispričati cijelu priču jednom fotografijom. A to su ipak odlike najboljih fotografa. Mislim da je prije svega potrebno za jedan ovakav uspjeh koji podrazumijeva ovako fenomenalne portrete filmskih umjetnika. Potrebno je prije svega taj senzibilitet koji ona posjeduje da uhvati taj trenutak opuštenosti i glumaca na filmskim setovima, a i u njenom studiju. Izložba fotografija snimljenih u periodu od 1975. do 2017. godine prezentira samo dio umjetničkog rada svestrane fotografkinje i nudi rijedak osobni pogled na suvremenu kinematografiju, a otvorena je do 28. rujna. Tjedan poezije, sportskih događanja, koncerata, pjesme i plesa u Krapini, poznat kao Tjedan kajkavske kulture, u nedjelju se priveo kraju. Točka na i ovogodišnje manifestacije bila je proslava 60. obljetnice Gradskog puhačkog orkestra Krapina. Uživali smo u svakom, imali smo prije programi kad nam je bilo nešto interesantno, svaki može nešto pronaći za sebe. Božek nam je čak ove godine dao dobro vrijeme, uvijek smo strepili o vremenu i sve je lijepo završilo sa mnogo, mnogo posjetioca, sa mnogo, mnogo događaja. Velika je to obljetnica za sve članove orkestra, a posebno za dugogodišnjeg voditelja i dirigenta Branka Cvrtilu, koji je nakon 40 godina dirigentsku palicu predao svom učeniku, mladom Davoru Zrinščaku. Kao prvo, znači velika odgovornost, tog sam svjestan, ali i velika čast. Nadam se evo da ću barem u pola toliko dobro vladati orkestrom kao što je to radio ove 40 godina gospodin Cvrtila. Je li vam dao kakve savjete? Pričat ćemo o tome još, ali ono, puno sam pokupio, 19 godina sam u orkestru, praktički su mi druga obitelj, tako da pričat ćemo sigurno i o savjetima i svemu, puno sam već i naučio od njega. Neke emocije svakako postoje, međutim predajem orkestar, nadam se, u prave ruke. Poznam, kao što sam rekao, svog nasljednika od njegove 9. godine starosti. Crtao sam od prve note na ploči i znam svaku njegovu karakteristiku. To je vrlo, vrlo pošten i radin čovjek koji će nastaviti gdje ja stajem i vjerujem da će iti sve prema boljitku.
U 60 godina Krapinski orkestar vidno napredovao, a uz novog će voditelja njihovi nastupi zasigurno dobiti još jednu novu notu svježine. Mi smo zapravo pripremili skladbe koje imamo u svom repertoaru zapravo ono, kad zatreba. Ne? Nismo se posebno pripremili jer smo imali puno organizacijskih zadataka i tako. Međutim, sad te kreće rad na novim skladbama i priprema i božićnih koncerata i tako. Orkestar je napredovao jako, jako, jako puno. Sveden je do 80. godine je to bio mali seoski orkestar, loše kvalitete, svirali smo polke, valcere, koji marš ili ti koračnicu. Međutim, tada sam počeo sa školom i školovanjem mladih muzičara. Postupno sam obnavljao orkestar, uvodio nove linije instrumenata i sada je to orkestar koji može svirati sve što se pred njega stavi. Svi u Krapini ponose se svojim festivalom, koji je ove godine doživio svoje 54. izdanje. Svi su festivali i Zagrebački i Opatijski i Splitski bili pa nisu bili. Naš festival, kako smo govornog područja, jednostavno traje 54 godine. Što se stvarno ponosimo u srcu kraja, u glavnom gradu Županije gdje živimo za taj naš kraj. Kako naš gradonačelnik kaže, mi brojimo Krapinci ne novu godinu, od nove godine do sljedeće nove godine, nego od festivala do festivala. Gradskom puhačkom orkestru Krapine na pozornici su se pridružili i gostujući orkestri iz cijele Županije. A uz filmske, klasične i pop-rock glazbene komade, posjetitelji su mogli uživati u nastupima mažoretkinja iz Zaboka, Krapine i Desinića. Veliki broj ljubitelja umjetnosti popratio je otvorenje izložbe najrecentnijih radova umjetnika Marija Tomasa. Iako poznat po svojim krajolicima, ovoga se puta odlučio predstaviti u nešto drugačijem svjetlu. Ovo je sad jedna prva velika izložba u Muzeju Mimara, u kojoj ja zapravo nastupam sa 29 pastela i 3 akrilika, velika platna. Da. Naime, ja sam majstor, mogu se reći, pastela, što kažu kritičari, a akrilik mi je zapravo isto svojstven, jer radim sve slikarske tehnike, jer sam predavao slikarske tehnike na akademiji i tako dalje. Ono što mi je drago, to je da ova izložba nas upoznaje sa djelima nastali kroz zadnje 3 godine. Dakle, ovo je zaista, vidimo tu njegovu, hajmo reći pod navodnicima, evoluciju. Dakle, sve ono što se naslučivalo i bilo prisutno do sada, ovdje je tako sjajno njegovo korištenje pastela, jasne zatamnjenja boje, apstraktne mreže zapravo motiva i dodir figuracije sjajno dolazi na izražaje upravo na ovoj izložbi. Umjetnost mu je u krvi, a prvi znakovi budućeg zanimanja vidljivi su bili još u djetinjstvu, kada je kuće oslikavao grafitima. Ja sam kao klinac zapravo bio pretočan grafita zapravo. Moj Luka poslije postao grafiter, sin, ja nisam, pa onda nije ni postao grafita. Ali kad sam oslikao našu kuću, to je bilo ok, ali kad sam susjedao u kuću napadao sa bojama koje sam ja pronašao u prirodi, on je tamo na farbu u bijelo. Dobio sam takve batne da danas pamtim to. Bavio sam se baletom, bavio sam se letenjem, sportskim avionima, bio sam atletičar, prvak države na stanatora. Više ne znam čim se nisam bavio. Ja sam imao široku paletu interesa, ali pa čak i pjesme sam pisao, to mnogi ne znaju. Ali ovdje sam se zaustavio, zapravo ja sam trajao uvijek u slikarstvu, ali sad mi je to najzrelije doba. Uvijek je ostao svoj. Sjajno je znao spojiti suvremenost, ali i tu motiviku specifičnu koja je od figuracije prešla u apstrakciju i taj njegov sjajan osjećaj za boju. Za boju koja je ponegdje prigušena, ali de facto kao ovi akrilici koje imamo na ovoj izložbi, vidi se da on sjajno zna prepoznati auru boja, svu snagu, sav taj koloristički nerv svake slike.
da u njegovom stvaralaštvu leži velika vrijednost potvrđuje i činjenica da su njegove slike posjedovala velika imena poput glumačkog para Elizabeth Taylor i Richarda Burtona, ali i bankara Davida Rockefellera. Ja sam u Dubrovniku boravio preko ljeta po 2-2,5 mjeseca i to kao mladi slikar sam spavao u hotelu Libertas, što sad skoro ne bi dozvolio da spavam u takvom hotelu 2 mjeseca. I oni su tamo spavali, mislim da su snimali neke scene iz Susjetske, nema pojma. Vidjeli su moju izložbu u foajeu tamo hotela, svidilo im se to i kupili su. Pa Rockefeller isto tako, ja mu sam zapakirao 3 slike kad mi je rekao, vraćao se s plaže sa klincima, rekao mi je ove 3 slike mi spakirajte, moram na avion, čekam na avion. I sad se ja mislim, nije mi pitao za cijenu, koliko ću mu reći cijenu. Da ga odrapim, velim, to je pametan čovjek, neću, ja sam mu rekao cijenu koja je inače bila. I on me trostruko nagradio u tom trenutku kad je dao mi 3 puta više nego što cijena. Umjetnik je s nama podijelio i par savjeta za mlade kreativce koji tek kreću na svoj put. Mladim ljudima savjetujem da se ne upisuju na akademiju ako nemaju u sebi umjetnika. Na akademiji ga neće tvoriti. Na akademiji će naučiti zanat u kojem će zapravo se moći znati izražavati onom čovjeku. Morate biti to, morate imati to nešto kroz kojeg prolazi ta aura nekakva koja, ja sam to davno preispitao da je to tako. Točno. I mnogi na tim privatnim akademijama vani se upisuju, tatina djeca koje vole spava do podne, imaju kapital za 6 generacija, ali bježe glavom bez obzira njih, od to njih 20, njih 80 bježi van kad vide genijalce pro sebe. Muzej Mimara sa svoje je zadnje 2 izložbe privukao veliki broj ljudi, što potvrđuje kako se umjetnost i dalje cijeni barem što se publike tiče. Počeli smo i prošli tjedan s jednom izložbom, sada s ovom. Drago mi je da Mimara starta, ako mogu malo reći o muzeju, startamo evo od 1. tjedna ovog rujna sa lijepim, živim i očito, kao što i sami kažete, jako zanimljivim programom. Ova zanimljiva izložba jednog od najeminentnijih umjetnika na suvremenoj sceni otvorena je sve do 22. rujna. U nastavku slijedi. U sklopu tjedna kajkavske kulture u Krapini je održan dječji festival Mali Kaj, na kojem je nastupilo 20 mališana koji su pjesmom istaknuli ljepotu kajkavštine. U starom Krapinskom muzeju izloženo je nekoliko stotina igračaka iz kolekcije profesora Tihomila Stahuljaka i to do siječnja sljedeće godine. Udruga Ivana Perkovca 4. godinu zaredom organizirala likovnu koloniju na kojoj su se okupili amateri i profesionalci. Kajkavske popevke u izvedbi onih najmlađih odjekivale su Krapinom, gdje se već 34 godine kao uvertira festivalu kajkavskih popevki održava dječji festival Mali Kaj. Mislim da 3. ili 2. godina da nastupam. Nastupao sam i na Velikom Kaju. Super je tu, onako uvijek je dobra atmosfera, uvijek se svi družimo i sve. I tako. Na Malom Kaju nastupam već... Sad je 7., 8. godina, zato jer od 1. razreda sam na Malom Kaju i svake godine je druga pjesma kaj mi je jako lijepo. Volim pjevati kajkavske pjesme, tako da svaka je posebna na svoj način. Tu je uvijek lijepa i dobra atmosfera, svi se družimo i organizacija je isto dobra, svake godine drugačije, pjesme su drugačije, tako da je sve u redu. Zgubljene zorje.
Zašto baš ta pjesma? Učitelj joj izabrao. A reci mi koliko je bila zahtjevna, koliko si ju pripremao? Zahtjevna je dosta. Pripremao sam ju, bio sam na jednoj probi, dva put sam ju otpjevao. Nisam se dugo pripremao. Pjela sam pjesmu Drava, Drava. Reci nešto o toj pjesmi, po čemu je posebna, da li je teška? Pa mislim, teška je, dosta zahtjevna, zato jer i tekst je jako bogati. Pošto sam iz Varaždina i imamo Dravu, ja jako puno vremena provodim sa prijateljima, tako da me i to dosta povezuje i odmah mogu i bolje i više se potrudim oko pjesme dok mi je nešto poznato. Pjela sam pjesmu Bregi, Bregi. Evo, recimo su da pjesmu, počela je posebna, teška, zahtjevna, kako se vježbala. Pa, pjesma je dosta zahtjevna, ima i dubine i visine. Vježbala sam ju dosta dugo da bude sve savršeno. Pjesma govori o krapinskim bregima. Mladi pjevači znaju zašto je bitno održavanje ovog festivala. Da sačuvamo tradiciju. Koje su i stvari koje su radili naši stari, kako su se oblačili i sve to. Da očuvamo to što su pjevali i radili naši stari i da zapravo mi mladi to nastavimo. Za budućnost festivala kajkavskih popevki ne treba brinuti, jer dok god djeca od malih nogu počinju pjevati, organizatori su sigurni, festival će biti tu 100 let. Da su igračke jedna jako ozbiljna stvar, uvjerili smo se na svečanom otvorenju izložbe Zbirka, a ne Zbrka, koja broji nekoliko stotina igračaka iz ostavštine Tihomila Stahuljaka, istaknutog povjesničara umjetnosti koji je gotovo cijeloga života se kupljao razne igračke. Muzej krapinskih neandertalaca treću godinu zaredom otvara izložbu. Prije 3 godine predstavili smo fosilna bogatstva, prošle godine imali smo gostujuću izložbu Hrvatskog prirodoslovnog muzeja iz Zagreba, a ove godine imamo gostujuću izložbu o dječjim igračkama Muzeja seljačkih buna iz Gornje Stubice. Stubički muzej je jedan od ustrojbenih jedinica Muzeja Hrvatskog Zagorja i od svog postojanja, dakle djelovanja Muzeja Hrvatskog Zagorja punih 26 godina, ovo je prva suradnja. Tako da smo izuzetno sretni i ponosni na to. Može se vidjeti ono što je profesor Stahuljak skupio negdje od 60. do 80. godina prošlog stoljeća, ali zapravo on je skupljao sve do početka 21. stoljeća, do kraja svoga života i ljudi su mu donosili igračke, tako da je on imao jako širok raspon onoga što je skupljao. Smatrao je da je vrhunska igračka lutka, tako da u zbirci postoji puno lutaka, a lutka je vrhunska igračka zato što se za nju moraju nabavljati druge igračke. Interes o filozofiji igre i samim igračkama profesor Stahuljak razvio je još u studentskim danima. Krenuo je prvo raditi sa svojim nečakom i njegovim prijateljem, zainteresirao se kako djeca zapravo iskazuju svoj svijet putem crteža. Čak je znao biti u situacijama da mu njegova sestrična prepusti svoj razred u jednoj zagorskoj školi i da cijeli dan provede s njima, pričajući im o baštini, a oni mu za uzvrat crtaju. U Krapinskom muzeju izložen je veliki broj igračaka koje su pobudile pravu znatiželju među mnogobrojnom publikom. A 2005. godine, samo 2 godine prije smrti, profesor Stahuljak priznao je kako se i on sam dugo vremena igrao igračkama koje je vrijedno sakupljao. Tata zapravo priznaje da se dugo igrao sa nekim igračkama, da je svoje slagalice skoro pa nije napustio, nego onda u toj nekakvoj srednjoj dobi i vidi se da je i on osobno bio fasciniran zapravo tom
igrom. Više će pronaći u ovim igračkama naši mame i tate, bake i djedovi, zapravo jer su se igračke skupljale od 60. godina prošlog stoljeća pa sve do profesorove smrti početkom 2000. godine. Naravno da to ima uvijek zanimljivih željeznica, ne znam, igračih karata, drvenih igračaka, medića, lutki, dakle svega, i oni su podijeljeni u nekoliko kategorija i baš po tim principima izlaganja od profesora Stahuljaka. Iako se radi o igračkama, Stahuljak je ipak bio znanstvenik, pa je ovoj temi pristupio vrlo ozbiljno. On je nastojao pristupiti krajnje ozbiljno, prikupljajući sve što može, želeći da ima zapravo igračke svih vrsta, neovisno o tome jesu li cijele, jesu li u dijelovima, dolaze li iz Japana, dolaze li iz Kine, suvremena proizvodnja, jesu li to igračke koje govore o svemiru, jesu li to teletabisi, što je isto zanimljivo. Dakle, nije imao to svoje ograničenje. Začudilo me da su djeca znala i ono što se možda ne može uvijek očekivati od njih. Evo, imam jedan šah sa figurama u obliku babuške. Djeca su prepoznala da su to igračke povezane sa Rusijom, znači djeca, i to mala djeca, pokazuju ponekad i znanja koje možda i ne očekujemo od njih, ali sigurno to lakše mogu predočiti i naučiti kroz igračke nego kroz neke puno ozbiljnije, da ih tako nazovemo, stvari, iako ja mislim da su igračke jako ozbiljna stvar. Ovu iznimno ozbiljnu izložbu imate priliku razgledati se do 15. siječnja sljedeće godine. Udruga Ivana Perkovca organizirala je još jednu, četvrtu po redu likovnu koloniju pod nazivom Igra sutlanskih boja po Pivki i Riči. Okupilo se danas 25 likovnih umjetnika iz naše udruge Ivana Perkovca, naših prijatelja, slikara iz Zagreba i drugih dijelova Zagrebačke županije. Slikali smo cijeli dan. Motivi su nam, dakle, Savsko-sutlanska dolina, priroda, ljudi, običaji, sve ono što nas veže, evo, uz naš zavičaj. Moram reći da je i kolonija humanitarna, jer mi, dakle, naša umjetnička djela dajemo na prodaju u humanitarne svrhe, u svrhe, dakle, opstojnosti naše udruge. I ta izložba će biti u staroj školi u Šenkovcu u mjesecu listopadu. Iako su slike na ovoj koloniji uglavnom nastale iz kista slikara amatera, u današnje vrijeme u slikarstvu sve je tanja granica između profesionalizma i amaterizma. U zadnje vrijeme taj amaterizam se sve više briše, znači ne postoji više, nego kad dođe gledaoc ili gledatelj pred sliku, onda je njegovo da on ocjeni da li je ta slika akademskog slikara ili je to običnog, da ne kažem, amatera. Inače, ovdje priroda, ljudi i sve ostalo nam daje toliku, kako bih rekao, inspiraciju da upravo jako, jako lijepe slike izlaze. Vidimo da su ovdje ljudi izuzetno i nada se otvorenog srca, otvorene duše, i onda iz nas baš nešto izlače. Baviti se umjetnošću, otkrivanje je vlastite duše kroz bilo koji medij izraza, i za tako nešto ne treba biti profesionalac. To nam je dokazala i ova likovna kolonija udruge Ivana Perkovca.